Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite emisiju Ključ zdravlja. Za vas smo pripremili niz zdravstvenih tema kojima naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U ovoj tjednoj emisiji pogledajte. Kako razlikovati gripu od koronavirusa? Obilježen dan hrvatskih ljekarni. Terapije rehabilitacijskog centra Mala sirena u Kutini. Medicinski opravdani dodaci prehrani u obrani od infekcije koronavirusom tema je 14. Hrvatskog dana ljekarni, ove godine s ciljem savjetovanja građana koja je suplementacija ili nadomjesna primjena vitamina i minerala u prevenciji virusnih infekcija. Povodom obilježavanja 14. Hrvatskog dana ljekarni, Hrvatsko farmaceutsko društvo i Hrvatska ljekarnička komora organizirali su konferenciju za medije, čija je glavna tema bila medicinski opravdani dodaci prehrani u obrani od infekcije koronavirusom. Ovogodišnji dan hrvatskih ljekarni je jedna tema koja je aktuelna, jedna od u nizu aktuelnih tema koje prate evo našu epidemiju koronavirusom, tako da možemo i sa te strane pogledat značaj i mjesto ljekarništva i ljekarni u zdravstvenoj skrbi u Republici Hrvatskoj. Ljekarništvo je važan integralni dio sustava zdravstva, nažalost on nije do kraja prepoznat i nije integriran na način koji bi mi kao ljekarnici htjeli da bude integriran. Ono što ljekarne u ovom trenutku sigurno nude svim našim pacijentima, svim građanima Hrvatske je jedna visoko kvalitetna ljekarnička skrb u jednoj dostupnoj mreži ljekarni za većinu, o to možemo reći, one stanovnike koje su u ruralnim sredinama. Zapis o ljekarnama u Hrvatskoj datira iz davne 1271. godine, pa se tako naše ljekarništvo smatra jednim od najstarijih u Europi. Ove godine, u ovoj posebnoj situaciji zbog koronavirusa, i tema Hrvatskog dana ljekarni je usko povezana sa situacijom. Ovogodišnja tema našeg obilježavanja Hrvatskog dana ljekarni je upravo medicinski opravdana uporaba dodataka prehrani tijekom ove epidemije i važno nam je zbog toga što primjećujemo da pacijenti pod utjecajem raznih natpisa, reklama, marketinga određenih kuća dolaze u ljekarne i kupuju nekritički prosuđene dodatke prehrani, primjenjuju ih u dozama koje uopće nisu opravdane, a isto tako ih koriste, makar ne bi možda uopće ih smjeli koristiti s obzirom na svoju propisanu terapiju lijekovima ili znači bolest koju već imaju. Tako da smatramo da je jako važno da progovorimo o ovome i da vidimo što doista je medicinski opravdano dodataka prehrani tijekom ove epidemije, što možemo koristiti, u kojim dozama i zbog čega. Često puta se spominjao vitamin D u liječenju koronavirusa, to jest smanjenju simptoma i trajanju bolesti. Nemojmo brkati dvije činjenice. Jedna je takozvane observacijske studije. Primjerice, zamijetimo kako ljudi koji imaju SARS-CoV-2 infekciju imaju tehnički potencijalno veći rizik prelaska, znači u neke teže oblike bolesti, ako, na primjer, imaju manju razinu vitamina D. To generalno ne automatizira činjenicu kako će suplementacija vitaminom D biti lijek za tu bolest. Znači, to ponekad u javnosti zna se stvoriti katka takva pomutnja. No, da li to ima smisla? Evo i Zavod za javno zdravstvo isto si je objavio prije nekog vremena i pohvaljujemo kao struka taj, znači, jedan iskorak Zavoda za javno zdravstvo, recimo o suplementaciji vitamina D, koji tijekom ljeta nije vitamin, koji jest vitamin tijekom jeseni i zime i koji otprilike najmanje 50% ljudi ima u takozvanom deficitu. Hoće li to doista pripomoći u tome da nemamo teže progresiju u teže oblike bolesti, tek ćemo znati unutar nekoliko mjeseci ili sljedeće godine kada se završe studije koje postoje po svijetu i kada ćemo više iz više studija moći zaključiti. No i inače, tako nešto je korisno zbog drugih razloga važnosti fiziologije vitamina D od živčanog sustava do imunološkog sustava
i pogotovo ukoliko postoji ozbiljniji manjak, to doista treba suplementirati. Farmaceuti su primijetili kako se sada u ovoj situaciji prodaje jako puno dodataka prehrani u vidu vitamina. Ne samo D, već i C. Stručnjaci apeliraju na to kako građani ne trebaju trošiti puno novaca na suplementaciju, već neke vitamine i minerale mogu dobiti i iz prehrane. Naprimjer, ribu bi se trebala uključivati u prehranu barem jednom tjedno. Također i omegu-3 kiselinu u uljima kao što su uzimanje ulja repice ili lana. U ovoj nadasve specifičnoj situaciji ljekarne su dale sve od sebe i omogućile građanima pristup ljekarnama i u najtežim danima. Ova situacija u kojoj se nalazi hrvatsko zdravstvo pa i hrvatsko ljekarništvo, osim što je jako, jako zanimljiva i izazovna za sve nas, zapravo izaziva i veliki nemir i neznanje, odnosno jedno nepovjerenje u zdravstveni sustav zbog različitih informacija koje pacijenti dobivaju iz medija. Zato smo mi cijelo vrijeme epidemije zapravo se dodatno angažirali da na ispravan način sa konkretnim i točnim informacijama koje su znanstveno utemeljene govorimo svim našim pacijentima i o lijekovima koji se istražuju za liječenje COVID-a i o proizvodima koji se koriste kao suportivna terapija za liječenje COVID-a. Vjerojatno svi znate da osim što se takvi proizvodi mogu kupiti i u ljekarnama, oni se mogu kupiti putem interneta i različitih telefonskih prodaja i danas u vrijeme kad su ljudi jako prestrašeni za svoje zdravlje i za financijsku održivost cijelog sustava pa i zemlje i svoju osobnu, jako je važno pacijentima govoriti ispravne, provjerene informacije i preporučiti im proizvod koji će zaista biti dobar za njihovo zdravlje i pomoći im u borbi protiv COVID-a. Za vrijeme epidemije veliki doprinos daju i ljekarne. Pravilno su informirale građane i bile su kontinuirano otvorene. Nije bilo zatvaranja, niti su one bile žarište infekcija u prvom dijelu epidemije, pa se svi nadaju kako će tako i sada ostati. Ono što dodatno moramo napomenuti, da ova situacija koju imamo u Hrvatskoj proteklih nekoliko tjedana, gdje su veliki razgovori o tome da li u Hrvatskoj ima dovoljno lijekova, da li će ih biti, da li ćemo imati neke velike nestašice, moramo reći da se Ljekarnička komora i farmaceutsko društvo sa svim dionicima zdravstvenog sustava smo se aktivno uključili da se taj problem riješi. I koliko god zapravo dugovi veledrogerijama bili problematični i veliki, dug hrvatskim ljekarnama je također jako važan zato što ta opstojnost ljekarni u malim mjestima kao i velikim gradovima znači zapravo jedinu sigurnu konstantnu koja ljudima omogućuje dostupnost lijekova. Lijekova će biti i dalje će kao i do sada biti dostupni za sve. Ali ne zaboravite da pravilnom prehranom također možemo nadomjestiti manjak vitamina i minerala. Stručnjaci su istaknuli kako se kultura života i njezino bogatstvo mjeri i kroz prehranu. Pa tako postanimo i mi bogatiji. Hraneći se zdravo i unoseći voće i povrće u svoj organizam, smanjujemo mogućnost pada imuniteta i poboljšavamo svoje zdravlje. Koronavirus postao je naša svakodnevica. Svakim danom pratimo brojke o novo zaraženim osobama. Sada već skoro svatko poznaje nekoga tko je prebolio ili ima koronavirus. Svoje iskustva o bolesti s nama je podijelio pulmolog Saša Srića i objasnio nam razliku koronavirusa i gripe. Koronavirus. To je riječ koju svaka osoba čuje barem jednom u danu. Postao je dio naše svakodnevice i moramo se znati nositi s njim. Svoja iskustva s virusom s nama je podijelio pulmolog Saša Srića koji ga je i prebolio. Taj dan sam došao u dežurstvo bez ikakvih značajnih simptoma, osim simptoma umora, što je nespecifični simptom. Najčešće sam to pripisivao tome što puno dežuram, pa sam pretpostavljao da je umor razlog toga. I blago začepljeni nos. U trenutku kada sam osjetio blagu bol u mišićima, odmah sam se išao testirati. Test je naravno došao pozitivan i proveo sam naravno 10 dana u izolaciji uz blage simptome. Nas u sreću, ali naglašavam, treba imati u vidu da i mlađi, zdravi ljudi mogu razviti kliničku sliku koja može imati i puno, puno teži klinički tijek. Trebam istaknuti da iz dosadašnjih iskustava COVID kao takav daje zaista heterogenu kliničku sliku sa dosta različitim simptomima od osobe do osobe i da nemamo nekakav univerzalni klasični, recimo trijas, rekli bismo, ili ono klasični tri simptoma po kojima možemo biti sigurni. Tako da simptomi variraju, iako se najčešće prezentira ipak sa blago povišenom do značajnije povišenom tjelesnom temperaturom, sa nekakvim upornim suhim kašljem, temperatura nastupa kao prvi simptom, suhi kašalj i jedan od simptoma koji će diferencirati najčešće COVID od gripe, od drugih
respiratornih infekcija je gubitak osjeta, okusa i mirisa. Kao simptom, osoba zaražena koronavirusom može imati još i začepljen nos, osjećati umor te imati bolove u mišićima. Mogu se zaraziti apsolutno svi, i mladi i stari. A koja je razlika između gripe i koronavirusa? I kad ljudi često puta pitaju gripa, odnosno COVID, koliko je umrli, koliko je... Ne, te su usporedbe nezahvalne i te usporedbe zaista ne treba te paralele raditi. Gripa može isto tako izazvati ozbiljniji kod češće put starih pacijenata i kroničara klinički oblik, ali puno rijeđe od COVID-a koji može zapravo, koji zna često puta stvarati, nadamo se, u ne prečestom obliku, ali može stvoriti kronične oštećenja na plućima i to je ono što trebamo stalno isticati. Sezona gripe je počela, a počelo je i cijepljenje protiv nje. Za sada broj naručenih doza cjepiva nije dovoljan za sve građane koji se žele cijepiti protiv nje, a štiti li nas cjepivo protiv gripe i protiv koronavirusa? Nemamo nekakvih dokaza da je cjepivo protiv gripe isto dobro štiti protiv COVID-a. Bila su neka nagađanja, znate i sami da koliko učimo, koliko napredujemo o saznanjima o COVID-u, još uvijek nismo dovoljno naučili i treba će zasigurno vremena jer je to još uvijek relativno nova i nepoznata priča. Naravno da su sugestije idu u tom pravcu, u tom smjeru da se pacijenti, kronični pacijenti, pacijenti stariji od 65 godina i zdravstveni djelatnici cijepe. Sugestija da to naprave i ostali naši sugrađani. Nitko u trenutnoj situaciji ne zna što će biti kada dođe zima, no najvažnije je pridržavati se propisanih mjera. U ovom trenutku zdravstveni sustav funkcionira zahvaljujući zaista predanosti zdravstvenih djelatnika. Trudi se, sa svih strana se trudimo da se zdravstveni sustav održi, ali ne počeli se zaista shvaćati ovo ozbiljno jer još uvijek jako puno teoretičara zavere negatora koje očito niti kazne koje bi trebale biti spremne, noći klubovi, pa vidite da se počelo razmišljati i o potencijalnom policijskom satu. Nadamo se da ćemo izbjeći onu najgoru opciju lockdown i upravo zato apeliram još jedan puta, počnimo, kažem, zadnji trenutak je. Često postavljeno pitanje je i pitanje oko toga što je to bliski kontakt, pa nam je pulmolog i to podrobnije objasnio. Bliski kontakt je svaki kontakt unutar zatvorenog prostora na udaljenosti unutar jednog metra, odnosno na otvorenom prostoru 2 metra, odnosno 1 metar, jedan zatvoren, odnosno otvoreni prostor. Postale su neke opcije, odnosno kategorizacija da je to kontakt unutar 15 minuta, nemamo dovoljno dokaza o tome. Svaki kontakt rukovanja smatramo bliskim kontaktom, svako grljenje smatramo bliskim kontaktom, tako da pridržavamo se i ugostiteljskim objektima, na otvorenom prostoru držimo distancu, u zatvorenom prostoru svakako pokušavamo izbjegavati koliko je god moguće veća okupljanja, da ne govorim noće klubove na koje stalno apeliramo. Apsolutno, ja sam zagovornik sam edukacije, ali očito će se morati krenuti i na ozbiljnije restriktivne mjere, odnosno kazne, i to ozbiljne kazne za nenošenje maske, a očito će se morati donijeti odluka, pretpostavljam, i na nošenje, obavezno nošenje maski na otvorenim prostorima. Osoba koja razvije simptome koronavirusa zarazna je, no ona je zarazna i 2 dana prije same pojave simptoma. Pa je tako lako moguće da su se i bližnji zaražene osobe zarazili, te je samoizolacija ponekad jedino rješenje. Trenutna situacija nije povoljna, a po nagađanjima stručnjaka s dolaskom hladnih dana biti će još nepovoljnija. Kako se ne bi doveli u situaciju u kojoj smo bili na početku godine, jedino što moramo je pridržavati se propisanih mjera. Držati distancu, nositi maske, dezinficirati ruke i ostati odgovorni. Završeni su radovi na energetskoj obnovi zgrade Doma zdravlja Zagreb Centar, zdravstvena stanica Zapruđe. Energetska obnova Doma zdravlja provela se kao dio programa energetske obnove zgrada javne namjene Grada Zagreba, a vrijednost joj je gotovo 3 milijuna kuna. Dom zdravlja Zagreb Centar, zdravstvena stanica Zapruđe, dobila je novo ruho. Na njoj su završeni radovi na energetskoj obnovi. U tom domu zdravlja radi 7 timova primarne zdravstvene zaštite, patronažna služba, stomatologija, te je u njemu i ljekarna. Radi se, kako znate, o vrijednosti radova gotovo 3 milijuna kuna, a od toga bespovratnih sredstava gotovo 1,5 milijuna kuna. Ovim radovima kompletno je obnovljena ova zdravstvena stanica, na način da je obnovljena i fasada i krov i iznutra sve vezano uz energetiku i grijanje, tako da će doći do značajnih ušteda, gotovo 80%
ušteda u odnosu na ranije funkcioniranje. Inače, ovoj zdravstvenoj stanici gravitira 24 tisuće stanovnika ovog područja grada Zagreba. Grad Zagreb provodi program energetske obnove zgrada javne namjene koje su u vlasništvu grada. Vrijednost toga je 805 milijuna kuna i tim će se programom obnoviti 134 zgrade u gradu. Energetska obnova ne bi bila do sada ovako uspješna, a to kad velim do sada ovako uspješna znači da smo uspjeli do sada obnoviti 59 zgrada, da nema podršku i od javnosti i od politike. I zaista ta podrška je vidljiva i u rezultatima koje smo ostvarili, a to znači da smo znatno smanjili već do sad onaj dio koji se odnosi na troškove energije u tim zgradama javne namjene, onaj dio koji se odnosi na smanjenje emisije CO2, ali isto tako onaj dio koji smo smanjili potrebe za samim održavanjem zgrade. Trenutno je u procesu energetske obnove još 18 zgrada na kojima traju radovi. Energetska obnova uključivala je građevinske, strojarske i elektroradove. Napravila se nova toplinska izolacija, nova fasada, na zgradu su stavljeni novi prozori i radijatori. S obzirom da je zgrada rađena 71. U vrijeme kad još nismo razmišljali o nekakvim uštedama i opće o trošenju energije, naš zadatak je bio da smislimo mjere kojima ćemo tu potrošnju koja je bila jako velika, iako je zgrada mala, 950 kvadrata svega grijane površine, smanjiti u priličnom velikom obimu od 78% što se tiče troškova potrošnje grijanja, a 68% emisije CO2. Ova energetska obnova domu zdravlja uvelike će poboljšati uvjete za rad djelatnika i njegove korisnike. Kutinska udruga osoba s invaliditetom među svojim aktivnostima koje provodi posebno je ponosna na dio svoga rada koji se odnosi na rad s onim najmlađima. Riječ je o terapijama koje su organizirane u rehabilitacijskom centru Mala Sirena u Kutini. Ovo je djelić atmosfere koja vlada na logoterapiji u Centru za habilitaciju i rehabilitaciju Mala Sirena u Kutini, a čiji je osnivač Kutinska udruga osoba s invaliditetom. Riječ je o udruzi koja je posljednjih 15 godina naveliko poboljšala uvjete svakodnevnog života osobama s invaliditetom i to ne samo s područja grada Kutine, već i okolnih lokalnih sredina. Jako je važan rad udruge, pogotovo ako je ona uspješna, ako ima puno projekata i pruža puno socijalnih usluga za naše sugrađane, bili oni mali ili oni veliki. Upravo oni najmlađi, djeca koje je to potrebno, u centru Mala Sirena mogu dobiti uslugu specijalističkih terapija, koje su za njih itekako važne za što normalnije obavljanje svakodnevnih aktivnosti. U ovom posebnom centru smo preko evropskog projekta opremili 3 kabineta. Logopedski kabinet, kabinet za radnu terapiju i fizioterapiju. S obzirom da je financiranje rada svih tih stručnih kabineta išlo preko projekata od kojih su neki završili, udruga je u međuvremenu ostala bez fizioterapije. Na sreću ostala je radna terapija te logoped, čije je financiranje zbog velike potrebe preuzeo grad Kutina. Moram biti zahvalna ja i svi roditelji i naši članovi što je gospodin gradonačelnik našao novac u gradskom proračunu i osigurava plaću za logopeda, a sljedeće godine za pola godine i za radnog terapeuta. Još nam nedostaje fizioterapeut, ali nadam se da ćemo to uskoro uspjeti riješiti financije i da ćemo imati i njega. Na toj pomoći grada oko financiranja prije svega rada logopeda zahvalni su i roditelji djece koja moraju na terapije. Među njima je i Dražen Sopranić, otac male Tare koja već nekoliko mjeseci pohađa logoterapiju. Veliki je plus zato što trebali smo naći krenut, bilo je da se ide za Sisak ili Zagreb, to su, ajmo reći, bar dva puta tjedno troškovi putovanja, raspored, posao i sve, tako da u jednu ruku jako veliki plus, što je znači ovdje, na dohvat je ruke, mogu se organizirati sa poslom i sve zajedno, tako da i dijete može ići normalno logopedu i ja rad posao i normalno živjeti. Logopedica koja radi u centru Mala Sirena svaki dan u Kutinu na posao dolazi iz Zagreba.
Trenutno je kod nje u program logoterapije uključeno 35 mališana. Od toga imamo poticanje govorno-jezičnog razvoja, korekciju artikulacije, imamo djecu koja su u spektru, imamo djecu koja imamo Down sindrom i imamo jednu djevojčicu koja ima govornu apraksiju. Sve prilagođavamo potrebama djeteta jer ukoliko je to poticanje, to ne radim za stolom, to se radi na podu gdje primjenjujem principe floor time-a, odnosno igra na podu gdje se vodi željama, mislima i osjećajima djeteta. Ukoliko je to korekcija artikulacije, onda se radi postavljanje jezika, vježbavanje. Ukoliko je to govorna praksija, onda se radi program vježbi za jačanje govornih mišića. Imamo i čitanje i pisanje gdje ukoliko je dijete ima probleme u čitanju, vježbavamo čitanje. Imamo to, isto tako imamo upotrebi delay aparat kojim isto tako uvelike pomaže u radu. U Kutinskoj udruzi OSI može se dobiti usluga radne terapije. Radim sa djecom znači školske, odnosno predškolske i školske dobi do nekakve 10. godine, u principu starije djece od toga ne uzimamo. Na radnoj terapiji stručna osoba, terapeut s djetetom radi i na njegovoj produktivnosti u svakodnevnom životu. Moramo razvijati te vještine koje su jako potrebne za daljnji njihov normalan razvoj. S polaznicima radne terapije, radni terapeut radi i na boljem snalaženju u aktivnostima koje se tiču slobodnog vremena. Mi u stvari radimo na tome da pridonesemo njihovom normalnom razvoju i da ta igra koja je vrlo, vrlo bitna, odnosno najbitnija u dječjoj dobi, da u stvari ide onim tokom kako bi trebala biti i razvijene da prate njihovu kronološku, odnosno njihovu razvojnu dobu. Za kvalitetno provođenje radne terapije bitno je da je prostor gdje se on obavlja opremljen potrebnim rekvizitima. Koristimo prostoriju, sobu radne terapije. Ona je popunjena sa raznim didaktičkim pomagalima, strunjačem na kojoj u stvari i prakticiramo rad, stolom za kojim radimo sa djecom gdje vježbamo u stvari njihovu finomotoriku, grafomotoriku, dakle pripremu za školu, neke hvatove koji su potrebni u svakodnevnom životu, poput držanja žlice, vilice, olovke, svega što je u stvari bitno u svakodnevnom životu. Iz udruge OSI poručuju kako su ovakve terapije u Kutini itekako potrebne. Tome u prilog idu i brojke, koje pokazuju da je svake godine sve više djece koje imaju potrebu za takvim terapijama. Ima li potrebe za logopedom u Kutini? Naravno da ima, još jedan mi je jako dobro došao, da jer već imamo jednu listu čekanja koja se počela formirati i sada trenutno na listi čekanja imam pet djece i ona je već počela da raste, tako da mislim da još jedan bi savršeno došao tipa u vrtićima. Osim toga, korisnici Male sirene uslugu terapije logopeda i radnog terapeuta tu ostvaruju u blizini svog doma. Tako je prva moguća usluga 60 km i 85 do daleko. Koliko to znači za roditelje koji sa jednim djetetom koje ima višestruka oštećenja mora putovati toliku kilometražu. Ovdje dijete može dobiti sve tri terapije, a kod kuće je, nema dugog putovanja, nema ni putnih troškova. Udruzi OSI nadaju se kako će što prije ponovno dobiti i fizioterapeuta kojim sada nedostaje da bi imali sve tri preko potrebne terapije za djecu. Također, nadaju se da će jednog dana Kutina dobiti i sobu za senzornu integraciju. Koja bi upotpunila cijeli koncept ove radne terapije, jer velika većina djece koje dolazi, u stvari koje imaju problema sa, u stvari koje dođu, koje se jave radnim terapeutima, imaju problema sa senzorikom, tako da je to aspekt koji bi, evo, nedostaje ovdje. Naravno, potreban je u tom slučaju puno veći prostor, ali evo, to je nešto što bi bilo jako od velike pomoći. Na kraju recimo kako se za terapiju logopeda i radnog terapeuta u centru Mala sirena mogu prijaviti sva djeca s područja grada Kutine, koje za tim imaju potrebu, bez obzira jesu li članovi udruge ili nisu. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u ovoj tjednoj emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan u istom terminu, čuvajte svoje zdravlje, uz sve to ostanite odgovorni. Srdačan pozdrav!